Pozdrav narode moj dobri! U današnjem videu vodimo vas u grad Maglaj. Pripremite se za prekrasne prizore i zanimljive priče. Otkrijte sa nama skrivene ljepote grada Maglaj i saznajte zašto je ovo mjesto posebno. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal i ostaviti komentar. Uživajte u videu. Maglaj, grad smješten u srcu Bosne i Hercegovine, na obalama rijeke Bosne, mjesto je bogate povijesti i prirodnih ljepota. Njegova priča proteže se kroz stoljeća, ostavljajući iza sebe tragove različitih civilizacija i kultura. Maglaj se prvi put spominje 1408. godine u povelji ugarskog kralja Sigismunda. Srednjovjekovna utvrda Gradina, koja dominira gradom, svjedoči o njegovoj strateškoj važnosti u to vrijeme. Bio je dio srednjovjekovne bosanske države. Maglaj je pao pod osmansku vlast u 15. stoljeću. Tijekom ovog razdoblja grad je doživio značajan razvoj sa izgradnjom džamija, mostova i drugih objekata. Krajem 19. stoljeća Maglaj je postao dio Austro-Ugarske monarhije. Ovo razdoblje donijelo je modernizaciju i urbanizaciju grada. Rijeka Bosna, koja protječe kroz grad, pruža mogućnosti za ribolov, rekreaciju i uživanje u prirodi. Stari grad je prepun uskih uličica i starih kuća koje svjedoče o bogatoj povijesti grada. U Maglaju se nalaze i mnoge stare džamije koje svjedoče o osmanskom razdoblju. Okolica Maglaja bogata je i prirodnim ljepotama sa planinama, šumama i rijekama, idealno mjesto za ljubitelje prirode i aktivnog odmora. Maglaj je grad koji spaja bogatu povijest, prirodne ljepote i gostoljubive ljude. Njegova priča nastavlja se pisati, a svaki posjetitelj može pronaći nešto za sebe u ovom šarmantnom gradu. Grad Maglaj se prvi put izravno spominje 1408. godine u povelji Sub Castro Nostro Maglaj pod našom tvrđavom Maglaja. U pisanim dokumentima spominju se i naselja Liješnica i Novi Šeher. Na tim područjima vršena su i djelomična arheološka iskopavanja. U povijesnom smislu posebno je značajno područje staroga grada gdje je do danas sačuvana tvrđava Jusuf Pašina džamija Kuršumlija, Fazli Pašina džamija i džamija Sukija. Tu je i konak koji je renoviran 1999. godine. Prije rata u Bosni i Hercegovini Maglaj je bio industrijsko središte u kojem se nalazi tvornica celuloze i papira Natron, ali u ratnom razdoblju i njeni pogoni su pretrpjeli teška razaranja. Natron je poslije rata 2005. godine privatiziran i sada nosi naziv Natron Hayat i nositelj je gospodarskog razvoja općine Maglaj. Maglaj ima bogatu folklornu tradiciju sa tradicionalnim pjesmama i plesovima koji se prenose sa generacije na generaciju. Maglajska kuhinja nudi raznovrsne specijalitete, od tradicionalnih bosanskih jela do lokalnih poslastica. Ime Maglaj se često povezuje sa prirodnom pojavom magle, koja je česta u ovom području. Prema narodnim predanjima, Maglaj se nekada zvao Straža. U vrijeme kada je Tešanj bio glavni grad Banovine Usore, Maglaj je bio predstraža prema jugoistoku. Kasnije je zbog česte magle grad dobio ime Maglaj. Nakon rata u Bosni i Hercegovini Maglaj se posvetio obnovi i razvoju. Grad se trudi poboljšati infrastrukturu, gospodarstvo i kvalitetu života svojih stanovnika. Maglaj ima i potencijal za razvoj turizma, zahvaljujući svojim povijesnim znamenitostima i prirodnim ljepotama. Grad nastoji privući posjetitelje koji žele istražiti njegovu bogatu povijest i kulturu. Lokalna zajednica u Maglaju je aktivna i angažirana u različitim društvenim i kulturnim aktivnostima. Građani se trude očuvati svoje nasljeđe i promovirati svoj grad.
Maglaj ima bogatu tradiciju narodnih pjesama i usmene predaje, koja se prenosi sa koljena na koljeno. Ove pjesme i priče često govori o povijesnim događajima, lokalnim legendama i svakodnevnom životu. U prošlosti su u Maglaju bili razvijeni različiti obrti i zanati, kao što su kovački, lončarski i tkalački. Iako su neki od tih zanata izumrli, neki su se uspjeli očuvati i dalje predstavljaju dio lokalne tradicije. Stanovnici Maglaja imaju i svoj lokalni dijalekt, koji se razlikuje od standardnog bosanskog jezika. Ovaj dijalekt odražava lokalnu kulturu i identitet. Nalazi iz srednjeg vijeka ukazuju na znatnu naseljenost ovog područja u to doba, što potvrđuje 100 pronađenih stečaka u 9 naselja i 17 nekropola, a koji su danas većim dijelom i potpuno devastirani. Maglajska tvrđava nastala je u 19. stoljeću, sazidana na dominantnom položaju, na visokoj stijeni koja se strmo ruši prema koritu rijeke Bosne. Smještena je na visokoj koti i srasla sa terenom, prirodno zaštićena visokih bedema i još višljih kula. Na području općine Maglaj, prema popisu stanovništva iz 2013. godine, živi 23.146 osoba. U odnosu na popis stanovništva iz 1991. godine, kada je taj broj iznosio 43.388. Kroz Maglaj tiho Bosna teče, kroz polja zelena i veće. Gradina stara gore stoji, gdje povijest svoje priče broji. Na gradini kule stoje, čuvaju snove, straže broje. Maglaj grad u srcu Bosne, gdje rijeka tiho snove nosi. U Maglaju tradicija živi, kroz pjesme stare snovi se snivi. Od davnih dana priče se pletu o gradu što čuva svoju ljepotu. Maglajlija hrabar ponosan stoji, kroz životne bure nikad se ne boji. Gostoljubiv, srdačan i drag, u srcu nosi maglajski prag. Dođo u Maglaj srcem otvorenim, da vidim priče davno skrivenim. Na svakom koraku povijest se budi, u svakom pogledu ljepota se nudi. Staro i novo tu se spaja, Maglaj grad što srca osvaja. Od gradine stare do rijeke snažne, u svakom kutu priče su važne. U Maglaju ljudi topli i mili, sa osmijehom nude ono što su snili. Gostoprimstvo iskreno dušu grije, u ovome gradu ljepota se krije. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako imate pitanja ili prijedloge za buduće teme, ostavite komentar ispod. Ne zaboravite se pretplatiti i uključiti obavijesti kako ne biste propustili naše nove avanture. Hvala vam i vidimo se.